Molim dragu Dobrilu Kukolj da nam se obrati u ime svog pokošenog naraštaja. Pozdravljam sve preživjele logoraše, ovdje prisutne, organizatore ovog dana, kao i ostale prisutne građane. Danas odajemo počast na tužno sjećanje na najnevinije žrtve ustaškog terora, našim vršnjacima, braći i sestrama, koji nisu uspjeli da prežive. Pomrli su od gladi, nereda, različitih bolesti, ali glad je bila crna istina. Rođena sam 31. i rasla u srećnoj i složnoj i poštenoj porodici. Sanjala sam divne snove u svjetljivoj budućnosti, ali dođe rat. I polovinom jula 42. svi moji snovi se sruše. Dođeše naoružani ljudi, ustaše Njemci. I sva moja porodica, bilo nas je 12, zarobljena i silom bez ičega protjerana. U kući je bilo 12 članova porodice. Razdvojiše zrele muškarce i pješice bosi u prvi sabirni logor Cerovljani u Hrvatskoj. Iz Cerovljana opet pješice pored rijeke Une za Uštiću, a iz Uštice skelom prevezena preko rijeke Save u Jasenovac. U logoru sam ostala 3 mjeseca, to jeste do oktobra 42. a tada sa ostalima strpana u štalske vagone za Sisak, iz Siska za Caprak, potom ponovo Sisak i opet ponovo Jasenovac. Nakon 3 dana provedena u zatvorenim štalskim vagonima, krenula za Pakračku Poljanu, a iz Poljane raspodijeliše, dodijeliše me u selo Toranj, opština Gaj, od porodice Petrlić Steve i Elze. Tu sam i ostala. Od moje uže i šire porodice rat je odneo 23 člana. Teška je i duga moja životna priča, ali u kraćim crtama po mom sjećanju navešću samo neke od njih. Ulazak u logor i prolaz kroz veliki špalir, kroz špalir ustaša sa jedne i druge strane, bio je užasan, grozan. Stojim u redu, ispred mene majka u naručju sa djetetom, koje oduzimaju silom ustaše i dijete, nabijaju na bajonetu, a zatim bacaju psima. Bio je to ulazak i boravak u krug smrti, bez zakonja i užasnog ludila, gdje se čuo samo plač, vrisak i jauk do neba. Sjedim i čupkam travu oko sebe i ispod nogu, to je bila hrana, i gledam u svoje rodno selo i plačem jer sam samo prešla sa desne na lijevu obalu Save u Hrvatsku. Moje zadnje viđenje sa mojim najbližnjima je bilo bolno i nikad više. Prizor od kojeg se danas ledim jeste bježanje ispred ustaša koljača koji su hvatali djevojčice i odvodili na ciglanu, nad njima se iživljavali. Da sam tada bježanjem nehotice stala nogom na tek rođeno dijete na zemlji. Taj plač i jauk majke i danas mi zvoni u ušima. Odsjecanje desne ruke brata moga radi korice kruha, gladovanje i oboljevanje od dezerterije. Svaki dan kupljenje mrtve djece i odloženje na Savu. Dovođenje svaki dan naroda u logor, narod koji je bespomoćno kukao, spavanje i boravak na otvorenom, na goloj zemlji, bez ikakve higijene, tješenje moje majke riječima, proći će, ćeri, ne boj se, neko će od nas ostati živ, rekit. Mi, preživjeli logoraši, smo na izmaku snage, možemo još kraće vrijeme da svjedočimo istinu i pričali smo, ali te priče, ta naša svjedočenja, ne smiju da budu uzalud. Zato molim sadašnju, a i buduća mlada pokolenja, da se bore da se to zlo koje je donio rat više nikad ne ponovi, kako kod nas, tako i u cijelom svijetu. Hvala.